Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112, a mi započinjemo seriju tutoriala za jedan novi model aviona. Pretpostavljam da nema nikoga među vama koji nije prepoznao o kojem se točno modelu radi. To je naravno MiG-21, bez ikakve sumnje najznačajniji borbeni avion na ovom području, u ovom dijelu svijeta, a i jedan od najznačajnijih u svjetskoj povijesti općenito. U simulaciji DCS World ovaj avion kao modul postoji već neko vrijeme, od negdje tamo od 2014. i smatra se jednim od najuspješnijih modula, jednim od najbolje napravljenih. Nije baš preporučljiv za početnike, dosta je kompleksan, dosta ga je teško savladati, no međutim jednom kad ga savladate, onda to naravno posebno zadovoljstvo. Reći ćemo sada par riječi o povijesti samog zrakoplova, kao što je to i uobičajeno. Razvoj ovog lovačkog aviona započeo je u bivšem Sovjetskom savezu negdje sredinom 50. godina 20. stoljeća. Njegova prvobitna namjena bila je presretanje, odnosno da bude presretač koji će štititi sovjetski zračni prostor od upada uljeza. Pod tim uljezima prvenstveno se mislilo na američke nuklearne bombardere. Znači, funkcija MiG-21 je bila prvenstveno da kada bude otkriven neki uljez u zračnom prostoru, MiG-21 poljeće s aerodroma, zatim se navodi pomoću sustava zemaljskih radara, navodi se u neposrednu blizinu cilja kojeg onda napada. U toj konačnoj fazi cilj se otkriva ili vizualno ili vlastitim radarom, zatim se napada raketama kratkog dometa zrak-zrak i nakon toga avion se vraća u bazu. To je jedan od glavnih razloga zbog kojih, kao i većina presretača MiG-21, ima vrlo kratki domet. Osim funkciju presretača, razvijen je i za funkciju lovačkog zrakoplova općenito, tako da je ušao u upotrebu i u sovjetskoj frontalnoj avijaciji i u ogranku protuzračne obrane, odnosno PVO-a. Osim u Sovjetskom savezu, on relativno brzo ulazi u naoružanje i saveznica unutar Varšavskog pakta, ali i nekih neutralnih zemalja kao što su recimo Finska ili bivša SFRJ. Što se tiče same SFRJ, ona ga je nabavila već relativno rano, još tamo negdje početkom 60-ih, mislim na 62. već dolaze prvi primjerci. Nabavljeno je još dosta naknadnih primjeraka ovog aviona u kasnijim verzijama, sve negdje do početka 80-ih, a nabavljeni su u toj krajnjoj branši, krajnjoj turi, nabavljene su verzije BIS, što je ujedno i verzija koju mi imamo na raspolaganju u DCS Worldu. BIS model je najrazvijeniji model, najnapredniji od svih serijskih proizvođenih MiG-ova 21. Naravno, naknadne modifikacije i modernizacije daju i veće mogućnosti, ali BIS je recimo najbolji od modela koji su serijski proizvođeni kao novi zrakoplovi. Nekakav ekvivalent MiG-21 u zapadnim avijacijama na zapadu bili bi američki F-5 i francuski Mirage 3. MiG-ova 21 ukupno je proizvedeno nekakvih 11.500 tisuća prvenstveno u Sovjetskom savezu, nešto u Čehoslovačkoj i nešto u Indiji, a ako tome još pribrojimo i kineske verzije, njih je proizvedeno još negdje oko 2.500 tisuće. To MiG-21 čini najviše proizvođenim nadzvučnim lovačkim mlaznim avionom u povijesti. U svom sastavu imala su ga ratna zrakoplovstva 60-ak zemalja, od toga nekakvih 20-ak ga još uvijek koristi. Između ostalog, tu su naravno i neke zemlje nastale raspadom SFRJ, Hrvatsko ratno zrakoplovstvo i
dan danas se još uvijek oslanja isključivo na MiG-21, zapravo nikada nije ni imala neki drugi borbeni avion. Pokušava ga se zamijeniti već 20 godina, ali kao što znamo neuspješno, što zbog nedostatka nekakve volje, što zbog političkih problema, što zbog pandemije. To je najnoviji razlog, no međutim jednog dana će se ipak morati zamijeniti. Također ga upotrebljava još uvijek i zrakoplovstvo Republike Srbije. Tamo je u planu da se zamijeni sa 29-kama, ali za sad još uvijek određena količina leti i u upotrebi je. MiG-21 je sudjelovao u dosta velikom broju ratnih sukoba, još tamo od negdje sredine 60-ih, pa čak i do današnjih dana. Još uvijek se upotrebljava recimo u sukobima u Siriji i Libiji. Što se tiče ovih nekakvih ranih ratova, prvo tu je bio Vijetnamski rat, gdje je bio najbolji lovački avion na strani Sjevernog Vijetnama. Zatim je sudjelovao u Indijsko-Pakistanskom ratu 1971. gdje je bio prilično uspješan protiv američkog F-104, u nekoliko izraelsko-arapskih sukoba gdje je bio bitno manje uspješan zbog ovog ili onog razloga. Imamo naravno sovjetsku intervenciju u Afganistanu. Sada naše topničke rakete vide malo sunce kao cilj. Imamo također u 80-ima rat između Irana i Iraka i imamo i ratove do kojih je došlo tijekom raspada SFRJ. Kao što sam rekao, MiG-21 je jedan relativno zahtjevan modul. Ako tek počinjete sa DCS-om, a pogotovo ako počinjete sa lovačkim, letačkim simulacijama općenito, onda bi vam preporučio da ipak probate prvo možda sa Flaming Cliffs modulima ili nekim malo jednostavnim avionom. U svakom slučaju, naši tutoriali krenut će onim nekakvim uobičajenim ritmom. Ako nas pratite neko vrijeme, onda znate da tu kao prvo govorimo o instrumentima i o kokpitu, pa zatim o procedurama poljetanja, pokretanja, slijetanja navigacije i nakon toga upotreba oružja. Ako vam se video svidio, kliknite naravno na gumb like. Ako se niste pretplatili, pretplatite se, puno videa još u pripremi i nastavite nas pratiti. Pozdrav svima!